U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam, molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mario moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Slavimo danas svetkovinu svetoga Josipa i s radošću počinjemo naš razgovor s gospodinom. Želimo koristiti ovu priliku i u istinu misliti da smo pred presvetim, da promatramo sveto hranište, da promatramo Isusa koji je stvarno prisutan u Euharistiji u našim crkvama. I želimo danas posebno razmišljati kako Isus je uvijek spreman za razgovarati s nama, kako Isus je uvijek raspoložen za slušati naše molbe, kako je rekao jedan mučenik iz Vijetnama, Bog uživa slušati te. Dakle, kada se obraćaš dobrom Bogu, učini to sasvim prirodno. Uistinu, Bog uživa slušati te. Zapravo, je žedan tih malih priča kojemu ljudi previše rijetko povjeravaju. Oni mogu provesti sate prepričavajući ove zabavne događaje svojim prijateljima. Ali kada je riječ o dobrom Bogu, koji žudi čuti ove priče do te mjere da mu dođe da zaplače, nema nikoga da mu ih ispriča. Danas, točno na svetkovini svetoga Josipa, razmišljajući o svetom Josipu, koji je bio ovaj sluga dobri i vjerni, koga gospodin je stavio kao gospodara svoje kuće, svoje svete obitelji ovdje na zemlji, možemo razmišljati kako je uistinu važno uvijek moliti i nikada ne sustati. Možda i u ovim danima još više. Imamo više prilike, imamo možda i više poticaje da razgovaramo s Isusom, da mu otvorimo svoje srce, da iskreno pričamo s njim. Možda točno razmatrajući o svetom Josipu. Cijeli Josipov život je bio molitva. Kada Josip je promatrao svoga sina Isusa, kada je promatrao Mariju, kada je razgovarao s Isusom, kada je razgovarao s Marijom, kada su išli na izlet, u šetnju, kada su se zabavili, kada su se družili, kada su imali obroke ili zajedničke obiteljske trenutke, sve ovo za svetoga Josipa je bilo molitva. I mi također želimo ustrajati u molitvi. Jako je važno da naš život bude uvijek moliti i nikada ne posustati. Danas posebno promatramo svetoga Josipa, svetog patrijarha. Kako kaže crkva, on je onaj pravednik
Boži, koga si dao za zaručnike Bogorodici Djevici. On je onaj vjerni i mudri sluga, koga si postavio nad svojom obitelji da u mjestu oca čuva tvoga jedinorođenca začeta po Duhu Svetom, Isusa Krista, gospodine našega. Sveti Josip je veliki svetac, veliki zaštitnik i veliki uzor i učitelj molitve. Razmišljajmo o njegovom životu. Možda ne znamo previše, ali ono što znamo je dovoljno za učiniti molitvu, za razmatrati. Naprimjer, danas u svetoj misi možemo čitati ovaj odlomak evanđelja po Luki. Roditelji su Isusovi svake godine o blagdanu Pashe išli u Jeruzalem. Roditelji su Isusovi bili pobožni. Bili su molitvene duše. Obavljali su ove pobožnosti koje svi Židovi pobožni su obavljali. Isus je također naučio od Marije i Josipa. To je veliko tajstvo, ali Josip u ljudskom pogledu, u ljudskom aspektu, možemo ovako reći, bio je učitelj Isusov. S njim je Isus naučio. Naučio moliti. Naučio i kao čovjeka obraćati se Bogu Otcu. I sigurno da je Isus učio s Marijom, ali danas možemo posebno razmišljati. Učio je s Josipom. Osim toga, naravno, Isus je dječak. Znamo kako za dječake je posebno važan otac. Roditelji su Isusovi svake godine. Nisu propustili. Molimo i mi da i mi također ne propuštamo naše molitvene točke svaki dan. Da budemo vjerni svom molitvenom planu, da kvalitetno obavljamo svoj molitveni plan, nemojmo samo ispunjavati radi reda. Jako čuvaj red i red će čuvati tebe, ali ne samo ispunjavati radi reda, nego ispunjavati u istinu s ljubavlju. Ne zaboravljajući da onaj koji učini radi reda, već učini iz ljubavi, ali još više želimo mi. Neka naša molitva bude kvalitetna. Neka bude iskreni razgovor s Bogom. Neka bude trenutak kada pokušavamo ispunjavati ovaj savjet svetog Roze Marije. Budi u onome što činiš. Čini ono što si dužan, ali budi potpuno sav u onome što činiš. Kad Isus ubijaše 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom. Ovo vrijeme je odlične prilike za pojačati obiteljsku molitvu, zajedničku molitvu. Kako provedemo više vremena zajedno, neka ne nedostaje taj trenutak samo za gospodina. Pokušajmo uistinu zajedničku hvaliti Boga, slaviti gospodina, moliti Boga, tražiti njegovu zaštitu, njegovu pomoć. I zbog toga trebamo uključiti i najmlađe, koji trebaju pokušati dobre volje moliti.
Gospodine, želim uvijek moliti. I kada ne da mi se, i kada možda rad je bio činio nešto drugo ili ne, želim moliti i ustrajati u molitvi. Molitva je trenutak svete intimnosti, kaže sveti Roze Marije. Molitva je apsolutno potrebna. Kaže evanđelist, kad Isusu bijaše 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom. Isus, kao mali dječak, nije bio još obvezan za ići u Jeruzalem, ali volim razmišljati da i kada je bio možda beba, mali dečkić, da Isus je također pratio oca i majku. Sigurno da Marija i Josip ne bi se rado odvajali od njega. U ovom trenutku govori kad su minuli ti dani, vraćaju se oni, a dječak Isus ostaje u Jeruzalemu. A da nisu znali njegovi roditelji, uvjereni da je među suputnicima, odoše dan hoda, a onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. I kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Josip i Marija su bili pravi roditelji. Imali su veliko povjerenje u Isusa. Njima je bilo apsolutno prirodno da u tom trenutku Isus nije s njim kada su krenuli iz Jeruzalema prema Nazaretu. Najvjerojatnije Isus je sa svojim prijateljima. Isus se druži sa rodbinom ili sa drugim ljudima u nekom drugom mjestu. Pa Josip i Marija su imali potpuno povjerenje u Isusa. Nisu ga kontrolirali u svakom trenutku. Ovo je veliko tajstvo. Jako je bitno da ne mislimo da i Josip ili Marija su zanemarili Isusa. Naprotiv, samo Bog je dopustio da se događa ovo. Uvjereni da je među suputnicima, nisu mislili ništa drugo. Odoše dan hoda. A onda ga stanu tražiti. I mi želimo tražiti Isusa. I mi želimo tražiti Gospodina. Ne želimo nikada se odvajati od njega. Nemojmo dopuštati da prođe jedan dan bez Gospodina. Isus je nama veliki suputnik. Putujemo uvijek zajedno s njim. I trebamo biti uvjereni da on putuje s nama. On je među suputnicima. On nas prati stalno. On je s nama. Gospodin je dopustio da Josip i Marije dožive ovu veliku žalost. Da nisu pronašli Isusa. Što je Marija nam mislila u tom trenutku, što je Josip? Sigurno da je s velikom vjerom, s velikim pouzdanjem u Gospodine, sigurno da je bio očajan, ne znajući što se događa. Možda je Marija mislila da nije došao ovaj trenutak kad moj sin će se već trebati prikazati kao žrtvu za čovječenstvo. Teško njime je bilo. Neka nama bude teško kada malo se udaljujemo od Gospodina. Pokušajmo se vraćati Bogu uvijek s istim raspoloženjem kao Josip i Marija kada su tražili Isusa nakon što su ga izgubili. Možda nisu mogli putovati tijekom noći, ali
sutra dan su doslovno, sigurno trčali natrag prema Jeruzalemu da mogu naći Isusa. Molim mu Josipa i Mariju da nikada više ne izgubimo Isusa, da nikada se ne odjelimo od njega, da uvijek ga tražimo i nađemo i da učinimo sav trud što je potreban da možemo biti s Isusom. Nakon 3 dana, govori sveti Luka, nađoše ga u hramu. Koja radost ponovno vidjeti Isusa. Sigurno da kamen im je pao sa srca i da su osjećali veliku radost. Bog uvijek se ponaša ovako. Kada dopušta neku patnju ili neku žalost, uvijek ograničava tu patnju ili tu žalost. U ovom slučaju 3 dana. 3. dan, ujutru možda, možda i rano ujutru, Josip i Marija su već bili u hramu i tražili Isusa i nađoše ga. Koja radost! Ali u isto vrijeme nisu razumjeli što se događa. Isus sjedi po sredu učitelja, apsolutno miran. Kako trebamo mi biti mirni, na primjer, slušati tijekom predavanja? Na primjer, učenici u ovim danima trebaju pokušati mirno i pažljivo slušati predavanja i koristiti vrijeme, imati raspored, upotrijebiti vrijeme za učiti, čitati, raditi, ne potrošiti uzaludno vrijeme koje Gospodin nam daruje. Isus je primjer. Dok je bio u hramu, je sjeo po sred učitelja, slušao ih i pitao. I sigurno odgovorio na pitanja. Svi su bili zaneseni razumnošću i odgovorima njegovime. Kako je možda zanimljivo, ti doktori, ti ljudi koji su bili pismoznanci, koji su svaki dan se bavili teologijom, su imali izvanrednu priliku. Sigurno da Isus nije bio s njim samo pola sata. Možda i dan prije je već Isus tamo bio u hramu, sjeo, slušao, pitao, pričao, odgovorio. I oni nisu prepoznali Mesiju. Oni nisu prepoznali Isusa Krista, spasitelja svijeta. Gospodine, daj da se ne događa da ti prolaziš u mom životu i ja te ne prepoznajem. Daj da ne prolazim blizu svetohranište ili blizu neke crkve i da se ne sjećam da si ti tu, da me čekaš, da me vidiš, da me gledaš, da me čuješ, da si uvijek sa mnom. Ali sada nastavlja evanđelist. Kad ga ugledaše, zapanjiše se. Oni su se iznenadili, nisu razumjeli. Da i mi također se ne čudimo, ako ponekad ne razumijemo Gospodine. Boži putevi nisu naši putevi, definitivno. Ako ponekad nama je teško razumjeti Božju volju ili Božje planove, mislimo o svetom Josipu, o svetoj Mariji. I oni se zapanjiše. Bili su zbunjeni. Nisu razumjeli, ali nisu se odjelili od Isusa. Nisu se ljutili na Boga. Nisu se ljutili na Isusa. Poštivali su
svoga sina i Božju volju, jako nisu razumjeli, a majka mu njegova reče, sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja, žalozni, smo te tražili. Isus je to znao. Isus je znao da za vršiti volju Božju u tom trenutku treba računati na bol, na patnju svojih roditelja. Ipak Isus nije oklijevao. Nemojmo ni mi završiti volju Božju, trebamo ponekad uključiti našu vlastitu patnju ili ponekad patnju naših najdražih. Kako je rekao sveti Jose Marije, trebamo biti spremni zaostaviti sve, zaslijediti Isusa, zaostaviti i naše najdraže ljude, zaslužiti Bogu. Kao Isus. Isus je nama uvijek primjer. Primjer sam vam dao. Da kao što ja učinih, učinite i vi. Sinko, zašto si nam to učinio? Uvjeren sam kako Marija nije dobila odgovor. Barem zadovoljavajući odgovor. Zašto? Odgovor nije bio u tom trenutku, nije bio razumljiv. Ni Marija, ni Josip nisu shvatili, nisu razumjeli. Toliko puta mi trebamo možda prihvaćati ovu činjenicu da ne možemo imati sve odgovore. Pitanje zašto ponekad ostane otvoreno. Ali bitno je da budemo uvijek s Isusom, da promatramo Isusa u svakoj situaciji, u svakoj prilici, u svim događajima. Sinko, zašto si nam to učinio? A on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Isus ne kaže da nisu trebali ga tražiti, ali postavlja ovo pitanje, zašto ste me tražili? Možda je pitanje također za nas danas, zašto tražimo Isusa? Što tražimo? Trebamo tražiti Isusa. Sveti Jose Marija je govorio mnogo puta, traži ga, nađi ga, ljubi ga, nasljeduj ga, nosi ga sa sobom svugdje. U redu, ali zašto tražiš ti Isusa Krista? Ja bih rekao da trebamo tražiti Isusa, prije svega završiti njegovu volju. Za upoznati što Isus, Gospodin, hoće od nas. Zašto ste me tražili? Gospodine, ja te tražim i želim te uvijek tražiti, jer ti si moj prijatelj, ti si moj spasitelj, ti si moja ljubav, ti si mi sve. Želim obnavljati svoje predanje tebi, želim pripadati samo tebi. Želim da ti budeš uvijek na prvom mjestu u mom životu. Tebi neću pretpostaviti ništa. Želim da ti budeš uvijek glavni pokretač sviju mojih planova. Zašto ste me tražili? Gospodin, ja te tražim jer te ljubim. Kako je rekao sveti Jose Marija, u čemu je tajna ustrajnosti? U ljubavi. Zaljubi se i nećeš ga ostaviti. I znamo kako blaženi Alvaru je komentirao ili nadodao, nemoj ga ostaviti i zaljubit ćeš se. I mi želimo se zaljubiti u Isusa.
To je trajni posao, trajni zadatak. Svaki dan više se predati njemu. Kakav primjer niste li znali da mi je biti u onome što je Otca mojega? I mi tako že želimo tako živjeti. Gdje smo mi? Pa želimo biti u istinu u onome što je Otca našega. Želimo se družiti s Isusom. Želimo biti s Bogom u svakom trenutku. Sjećamo se kako prije par nedjelje sveti Petar je rekao učitelju, dobro nam je ovdje biti. I mi također govorimo, Isuse, dobro nam je biti s tobom. I želimo biti s tobom svugdje i u svakom trenutku. Govori sveti Luka, jer je to čuo izravno od svete Marije. Oni ne razumješe riječi koju im reče. Ali nisu zaboravili. Nastavili su razmišljati kasnije. Uz Božju pomoć, uz pomoć Duha Svetog, onda svjetlo se opalilo. I mi kada čitamo Božju riječ, kada čitamo duhovno štivo i ne razumijem odmah, nemojmo se uzrujavati. Bog, kada bude potrebno, će poslati Duha Svetoga da nam objasni, da razjasni smisao Božje riječi. Oni ne razumiješe, ali ostali su s Isusom. Isus njima. Kaže evanđelist, i siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. Budimo i mi poslušni, prije svega Bogu, onda roditeljima i onima koji trebaju odrediti kako trebamo se ponašati. U crkvi i mi smo poslušni Bogu, papi, biskupima i onima koji trebaju narediti. Budimo posebno u ovim vremenima poslušni i zahvalni za tu službu hijerarhije crkve, koje postoji zaslužiti vjernicima. Siđe s njima, dođe u Nazaret. I bijaše im poslušan. Nazaret za nas danas je sveto hranište, je crkva. Ali Nazaret je također obiteljska crkva, kućna crkva. I zbog toga ovo vrijeme je posebno vrijeme za obiteljsku molitvu. Pokušajmo napraviti naš dnevni red koji uključuje te trenutke za zajedno moliti Boga. Obitelj koja zajedno moli, ostane zajedno. Tako se je dogodilo kod Josipa, Marije i Isusa. Zajedno su se molili. Ostali su zajedno. I mi želimo također ostati zajedno s Isusom, i s Marijom, i s Josipom. Neka sveti Josip bude za nas učitelj, zagovornik, zaštitnik, primjer, uzor. Neka bude uistinu naš otac i gospodar. Sveti Jose Marije pokupio ovu rečenicu, sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj oče i gospodine, od svete Terezije Avilske, koja je toliko pobožna bila prema svetom Josipu. Sveta Mariju moli za nas. Pomozi djeci svojoj. Pomozi nama da svatko od nas bude najvjernije moguće svom vlastitom pozivu.
Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario moje prečista majko, sveti Josipe moj oči i gospodar, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Sveta Mario, nado naše prijestolje mudrosti, službenice gospodnje, moli za nas.